Kako se približava najveći katolički blagdan Uskrs, većina ljudi koji slave rano su krenuli s pripremama, prvenstveno nabavom namirnica. A naši sugrađani podijelili su s nama svoje planove za blagdanski stol. Napravit ću jednu bajaderu, bakalar ću kupiti, a za Uskrs, Bogu hvala, malo janjetine. Sa još ništa, standardno. A što planirate, ili imate kakve ideje? Idemo kod... Na ručak u Gospino polje idemo, brata, ali tako. Pravit ću rahnjač i pincu i pitirati jaja u lučinu i to je to. Gospodja priprema njezno, ja ću moje. Moje je da dam novac i da kupim što treba. A njezno je da kuha i ostalo da mi naredi što je on treba. Čete mi pomoć malo? Hvala Bogu, valjda. Uskršnja košarica u odnosu na godinu prije poskupjela, pokazalo je to istraživanje nezavisnih hrvatskih sindikata. Dubrovčani su pak ovaj put pomalo i uštedjeli. Ste potrošili što više nego što bi potrošili inače? Kako nego manje? Manje nego inače. Ispo, pošto idemo na ručak. U nabavu domaćih namirnica brojni su Dubrovčani krenuli već danas, na Veliki četvrtak i to na Grušku placu. Šarolika ponuda privukla je brojne kupca, a za sve koji su s time odlučili pričekati, donosimo kratak pregled. Nudim kapulu, nudim blitvu, patate, žučenicu, jagode sam imala. Sve domaće? Sve domaće. Jaja domaća, sir domaći. Kakve su cijene ili se ljudi nekad žale? Aha, muka njima, muka nama. Ma prodaje luka, blitve, ovako. Ima oni rotkvica, kuke i šparoge kao uberem i tako. Što ljudi traže sad najviše pred Uskrs? A luk i blitvu. Luk, bitvu, kupus. Sve domaće? Sve domaće. E koliko su ljudi zainteresirani, ili kupuju? Niko, 20 kuna jutro su uhitila i to od luka samo. A zašto, što mislite? Ima dosta i slabo svijet kupuje. Ima evo česna jaja, bobice, slanića, leće. Zučenice, blitve, kupusa, luka. I koliko kupuju ljudi? Pa kupuju ove dane baš dobro. Pa cijene su ono, pristojne. Moramo ići u susret sirotinji. Unatoč prevelikom broju nezaposlenih, Uskrs je vrijeme godine u kojemu bi, kako su nam rekli naši sugovornici, trebalo ponajprije misliti na obitelj i zajedništvo, a tek onda na financijske mogućnosti.